Djeco, dobar dan. Dobar dan. Pripovjedač, to sam ja. Ja ću vam pomoći do priče doći. Pitate se kako? Kako? To je bar lako. Nikice, dođi. Evo pravih likova. Kikica i Nikica. Lijepih kao slikica. Samo molim, bez trikova. Trikova nema. Priča je ova sastavljena od slova. Slova su mali dijelovi riječi. A riječi nam služe za misli izreći. Tako od slova. Č, O, K, O, L, A, D. A. Doći ćemo do riječi čokolada. Pa kad toj riječi dodam ja volim. Dobit ćemo rečenicu ja volim čokoladu. Ja, ne. Zašto vam to zborimo? Zašto o tome govorimo? Zbog toga jer iznenada, sve do našeg lijepog grada, iz vremena davnog, iz vremena čak pradavnog. Kad na svijetu nije bilo niti riječi, niti slova. Kad na svijetu nije bilo ni lisica, ni sova. Kad još nisu sočne trave ni sanjati znale krave. Kad je s prvim nježnim cvijetom šetao tek vjetar svijetom. Ne znam kako i od kuda čudno biće do vrluda. Štuca. Hik, hik, hik. Muca. Jedva criče. Nisam došao iz priče. Pogledajte ovaj znak. Dinosaurus ja sam. Hak! Nisam opasan ni strašan. Od puta sam malo prašan. Nestali baš svi su moji. Ne znam kako, zašto, kada. A kako se to zbilo sada da nestanu baš svi tvoji iznenada? Nestali baš svi su moji, nemam mamu, nemam tatu, nisu nestali baš slavno, izumrli svi su davno. Osim eto vašeg dojma, ja o sebi nemam pojma, ne znam gdje si, slatki dome, trebam li ja bilo kome. Vrijeme sve je davno skrilo, ne znam što se s nama zbilo, al sasvim mi je jasno, to nije bilo krasno. Jesam li ja oštar gladak, jesam gorak ili sladak, nestali baš svi su moji, ne znam što mi dobro stoji. Vrijeme sve je davno skrilo, ne znam što se s nama zbilo, al sasvim mi je jasno, to nije bilo krasno. To nije bilo krasno.
dinosaurusu jedan bijedan. Reći ću ti ja u lice, ne valja i opasno istrčavati preko ulice. Neću ostat živ kad sam stalno kriv. 8, 12, 5. Ne valja na cesti čitati, trčati, igrati se i jesti. A ti, prije nego odlučiš ulicu prijeći, prvo lijevo, a onda desno, glavu okreći. I tek kad si siguran, kreći. Koji užas i strahota. Tko je taj što se tu mota? Ovi klinci mali pojma nemaju što im automobili potajno spremaju. I zato, ako ulicu žele prijeći, nek nam ne bude teško 2-3 pametna savjeta im reći. Tako je. Ne valja se na ulici zafrkavati i ne valja ispred parkiranih vozila na ulicu istrčavati i klik. Dobro, dobro. Kad ne znamo ništa ovako sami, kako ćemo moći po danu i po noći prometnom ulicom sigurno proći? Tako je, tako je. Jedino tako ostaću s vama. Onda neću nestati kao tata i mama. Važno je znati. Ako ti zatreba pomoć, prvo se obrati mami i tati. Da! A ako tate i mame nema? Na čemu ta tišina? Taj tajac. Pa na ulici je uvijek da ljudima pomogne. Tko? Tko? Policajac! Kad trči, trči po cesti trčuljak, ljudi mali, smiješni patuljak. Na cesti kad vidiš čudni smotuljak, na grani na cestom da visi risuljak. Hej, pazi! Kad trči, trči po cesti trčuljak, ljudi mali, smiješni patuljak. Na cesti kad vidiš čudni smotuljak, na grani na cestom da visi risuljak. Hej, to nek je znak, da čist nije zrak, to nek je znak, da čist nije zrak. Nešto se sprema, sigurnosti nema, pokažeš vrlinu i smanjiš brzinu. To nek je znak, da čist nije zrak, to nek je znak, da čist nije zrak. Da razmisliš odmah što se tu zbiva, pokažeš vrlinu i smanjiš brzinu. To nek je znak, da prestaneš cvrčati, to nek je znak, igrati se na cesti i trčati, to nek je znak, po cesti za loptom trčati. da razmisliš odmah što se tu zbiva, Što se iza svega u prometu skriva? to nek je znak, ha! Pjesma je lijepa, ali ne može pomoći. Kako ću moći do kuće doći? Kako ću i kad ću jadan naučiti kako se gradom juri i šeće? Noga pred nogu pametno meće. Koji su važni prometni znaci. I što moraju znati o prometu pješaci? Ovako, pješaci o prometu moraju znati kao prvo To reče Mrnjaurus, jadni dinosaurus. I nesretan zbog svega do ruba ulice se dogega. Ali tu opet vozač napadne na njega. Za vas pješaci prometni znaci jednako znače koji za vozače. Za vas pješake, djecu i bake, ista su pravila, iste su kvake. Slušaj me pažljivo. Zebra je glavna, najviše slavna. Mirnoćom zrači, sigurnost znači. Ima jedna čudna zebra, nema noge, nema rep. Po njoj svatko hodat može, al ne igrat nogomet. Ima jedna čudna zebra, koju pozna cijeli svijet. Znaš li ti ako pređeš na drugu stranu ulice? Hajde sa mnom! Abrakadabra, zebra, zebra, da čuvaš rebra.
ključan. Traži, traži malo dalje, budi pametan. Sam pronađi bijelu zebru gdje pješaci prelaze. Pitaj barbu, pitaj tetu gdje ćeš naći je. Abrakadabra, zebra, zebra, da čuvaš rebra. Zebra, zebra, da ne budeš kriv. Zebra, zebra, da ostaneš živ. Zebra, zebra, abrakadabra. Zebra, zebra, da čuvaš rebra. Zebra, zebra, da ne budeš kriv. Zebra, zebra, da ostaneš živ. Zebra, zebra, abrakadabra. Zebra, zebra, da čuvaš rebra. Zebra, zebra, da ne budeš kriv. Zebra, zebra, da ostaneš živ. Zebra, zebra, abrakadabra. Zebra, zebra, da čuvaš rebra. Zebra, zebra, da ne budeš kriv. Zebra, zebra, da ostaneš živ. Zebra, zebra. Znači da od vozila ne dobiješ po rebru. Za prijelaz trebaš upotrijebiti zebru. Ja sam jadan, ja sam bjedan. Meni treba vodič jedan. Škrip. Automobili u našem gradu, kad jure, sreću kradu. To dalje, prijatelju, znači da krivi su vozači. Ko da ih neko progoni. Prebrzo voze oni. Glume obijesne jarce. Ne poštuju djecu ni starce. Fuj, ni dinosaurusa. Fuj, ni dinosaurusa. I djeci i biciklistima u mome gradu automobili i živote kradu. Kad na crveno ne staju, Kad gaz daju. to dalje, prijatelju, znači Da krivi su vozači. Ko da ih neko progoni. Prebrzo voze oni. Glume obijesne jarce. ne poštuju ni djecu, ni starce. Ni dinosaurusa. Ni dinosaurusa. Treba reći samom sebi i tati i mami, na prometnici nikad nismo sami. Sada pješaci ne moraju ništa riskirati. Kako će prijeći ulicu, mogu birati. Nemam riječi, šta ću reći, ali zahvalan sam sreći što vas šalje. Hvala, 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 hvala i tako dalje. Ohrabren i prepun sreće dinosaurus hvala reče. I pun nade poučit se dalje dade. Osim zebre, Da se prometnica bez opasnosti prelazi. Da se čovjek s vozilom spretno obilazi. jedan pametan barba Pothodnik pronalazi. Drugi barba. Nakon što je 3-4 puta od njega dobio po rebru, Jer nije koristio zebru. Da ne bi postao beskoristan stvor, izmislio je i semafor. ova 3 svjetla znače da su za vozače. Dođi. A ova 2 neka te ne čude. Ona su to za pješake. Za nas, velike i male ljude. I za dinosauruse. I za dinosauruse. Škrip. Taka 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 taka. Tak, tak, tak.
Kad policajac na raskrižju ruku ovako digne, do sudionika u prometu ova poruka stigne. Prijatelju moj, bez obzira, ideš li pješice ili se voziš, stoj! Na ovaj znak mora stati i vozilo i pješak. Kad policajac ovako raširi ruke, u njegovim rukama je snaga. Mora stati onaj koji mu dolazi sprijeda ili straga. I kad ovi stanu, prolaze oni koji mu s desne ili lijeve strane dolaze. Bravo! Znači za to kakvo će u prometu biti stanje, presudno je znanje. Ne gubimo djeco nadu, ne živimo svi u gradu. Ja družinu trebam smjelu, da preživim i na selu. Idu čudne, idu ceste, čudne se ribe mrijeste. Traktori i druga čuda, što izviru od svakuda. I tu treba dobro znati, kad krenuti, a kad stati. Ako ne znaš ić po selu, možeš dobiti po čelu. Treba dobro znati kad krenuti, a kad stati. Ako ne znaš ić po selu, možeš dobiti po čelu. Ne gubimo djeco nadu, ne živimo svi u gradu. Ja družinu trebam smjelu, da preživim i na selu. Idu čudne, idu ceste, čudne se ribe mrijeste. Traktori i druga čuda, što izviru od svakuda. I tu treba dobro znati kad krenuti, a kad stati. Ako ne znaš ić po selu, možeš dobiti po čelu. Tu treba dobro znati kad krenuti, a kad stati. Ako ne znaš ić po selu, možeš dobiti po čelu. Tu treba dobro znati kad krenuti, a kad stati. Ako ne znaš po selu, možeš dobiti po čelu. Dobro znati krenuti, a kad stati. Ako ne znaš po selu, ajde, možeš dobiti po čelu. Ohoj, baš je dobro ić po selu. Izvrsno. Evo sad i nekoliko poruka. Pam, param, pam, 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 pam. Poruka broj 1. Kada vidiš koga da se igra, šeće i skače na ulici, Na tramvajskoj ili željezničkoj pruzi, moglo bi mu se dati po guzi. Bravo, čuo sam da je to zdravo. Ne, nikako. Pam, param, pam, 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 pam. Poruka broj 2. Da izbjegnemo nesreće teške, važno je znati da se treba kretati lijevom stranom ceste kada ideš pješke. A ako neko ulicu traži, molim vas, ulica Brdo. Tamo. Hvala. budi pravi i pomaži. Kad već učimo, da zaključimo. U prometu su svi isti. Pješaci, automobili, tramvaji, autobusi, motoristi, roleristi. A ja? I biciklisti! Da li uz pomoć automobila ili je činiš sam? Pogreška bi ista bila, ja to točno znam. Da li uz pomoć bicikla ili je činiš sam? Pogreška bi ista bila, ja to točno znam. Zato treba paziti gdje voziti, gdje gaziti, gdje nogu pred nogu metati i sigurno šetati. Zato treba uvijek znati kome bicikl i kada dati, kada ćemo ludovati, a kad na loptu stati. Pazi, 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 pješak je na stazi. Pazi, pazi, koči, imaš uši, imaš oči. Pazi, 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 pješak je na stazi. Pazi, pazi, koči, imaš uši, imaš oči.
ja to točno znam. Da li uz pomoć romobila ili je činiš sam, pogreška bi ista bila, ja to točno znam. Zato treba paziti gdje voziti, gdje gaziti, gdje nogu pred nogu metati i sigurno šetati. Zato treba uvijek znati kome bicikli kada dati, kada ćemo ludovati, a kad na loptu stati. Pazi, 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 pješak je na stazi, pazi, pazi koči, imaš uši, imaš oči, pazi, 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 pješak je na stazi, pazi, pazi koči, imaš uši, imaš oči. Dosad smo naučili kako se u prometu ponašaju pješaci. A sada ćemo vam otkriti tajnu. Koji su za pješake i vozače najvažniji prometni znaci? I dok ih ne upamtimo, Neću sok piti. Ni sladoled jesti. neću dajem riječ čak ni na vlastiti rep sjesti. Hula, hula, hula! Ne bio ja hak ako zauvijek neću upamtiti koji je za pješake i vozače najvažniji prometni znak. Ajmo, sjednite. Jesmo svi? Ovako. Ovo je pravi za vozače opasnosti znak. I još jednu vrijednost ima. Ko će reći? Na obilježenom pješačkom prijelazu pješaci uvijek imaju prednost. Kad pješak stupi na zebru, ne smije dobiti po rebru. Bravo. Ovaj znak vozačima kaže u blizini, u većem se broju, djeca u školu kreću, igraju se ili šeću. Djeca na cesti! Bravo. Nikica, bravo. Ovaj znak znači da će tu pješaci svoju stazu naći i da na nju ni jedno vozilo ne smije zaći. Obilježen pješački prijelaz. Ne. Pješačka staza. Bravo. Ovaj znak nikada ne laže. On kaže da su pješaci i biciklisti na ovoj stazi isti. I još jednu vrijednost ima. Zabranjen je prolaz ostalim vozilima. Pješačka i biciklistička staza. Bravo. A ovaj znak znači to zna šuša svaka. Šuša. Na ovom dijelu ceste zabranjeno je kretanje pješaka. Zabrana kretanja za pješake. Zabrana kretanja za pješake. Zabrana kretanja za pješake. Zabrana kretanja za pješake. Na ulici i na cesti postoje i znakovi obavijesti. Neka vozači i pješaci paze jer ovo je obilježen pješački prijelaz. Bravo, Kikice! A ovaj znak kaže da se prometnica ne prelazi, Nego se ispod ili iznad pješački prolazom prolazi. Podzemni ili nadzemni pješački prolaz. Podzemni ili nadzemni pješački prolaz. Bravo! Ovaj obavještava da smo blizu igrališta, vrtića ili škole. da tu treba paziti, jer neoprezna djeca na ulicu istrčati vole. Mi na cesti. A ovaj znak znači neka pješaci paze jer ovo je završetak pješačke staze. Nakon svega umoran sam, kao da sam prešao preko najstrmijeg brijega, ali sretan jer sam imao sreću poznat vas, pa izumrijet neću. Ma tko da si i odakle, upamtiti trebaš. Dakle, Stremiti dometu, Ajde. Valjano se ponašati u prometu. bravo, bravo. Bravo, bravo.
U prometu nema raspoloženja i kada si ljut, odmori usput. Misliš li da si sve znadar i zazvat ćeš pravilan mar? U prometu uvijek opasnosti ima i dva put provjeri sve što činiš ti. Misliš li da možeš sve? Čuvaj se, ja gledam te. A sada puno znamo, naučili smo malo, a dobro je stanje jer sudara je manje. Puno znamo, naučili smo malo, da prijatelju svakom pomoć treba lako. Puno znamo, naučili smo malo, a dobro je stanje jer sudara je manje. Puno znamo, naučili smo malo, da prijatelju svakom pomoć treba lako. U prometu nema raspoloženja i kada si ljut, odmori usput. Misliš li da si sve znadar i zazvat ćeš pravilan mar? U prometu uvijek opasnosti ima i dva put provjeri sve što činiš ti. Misliš li da